Ćao, dragi moji, dobrodošli na kanal Napravila ako evo kako. U ovom videu za vas sam pripremila recept za preukusnu pitu od krompira sa dodatkom od povrća i domaće slaninice. Ukoliko već niste, mnogo bi mi značilo da pritisnete subscribe dole ispod videa kao i zvonce. Pa da počnemo. Za početak, od sastojaka će nam biti potrebno 1 kg krompira, dvije kašike soli, jedna do jedna i po kašika bibera, zavisno kako volite. Malo kurkume ukoliko ste ljubitelji jer ona da poseban okus krompiru. Jedno jaje. I 2 čajna bijelog luka sitno nasjeckana. Krompir narendajte. A prije nego što nastavite sa receptom, pobrinite se da ga dobro procijedite, a procijeđeni krompir stavljajte u posebnu posudu. U krompir dodajte jedno jaje. Bijeli luk i začine. Sve to sjedinite. Čekajte dok ne budete sigurni da su svi sastojci ravnomjerno raspoređeni. Pripremite posude za pečenje, pošto se radi o porciji za 4 osobe, ja sam koristila 4 staklene posude. Ukoliko koristite okrugli pleh, bit će vam potreban onaj dimenzija 24 do 26 cm. Krompir ravnomjerno rasporedite u posude za pečenje. Rasporedite ga tako da pokriva ravnomjerno i dno posude, kao i ivice. Vjerujte mi, vrijedi truda, ukus je kasnije fenomenalan. Pecite na 180 stepeni 20 minuta. A mi ćemo pripremiti ostale sastojke. Za nastavak ovog recepta bit će nam potrebno 240 g luka, crvenog, sitno nasjeckanog, 3 jaja, 200 ml jogurta, 2 crvene paprike i 1 zelena. Vi možete da kombinujete kako volite, a najbolje ukoliko imate domaće paprike. I naravno 1 komad domaće bijele slaninice. 1 kašiku masti istopite, te u nju sipajte crveni luk. Dinstajte 5 minuta. A dok dinstate luk, paprike isjecajte na kockice. Paprike dodajte u luk i dinstajte još 7 do 10 minuta. Tri jaje ručno umutite. Biće vam potrebna samo 1 viljuška i to je gotovo za čas. Dodajte jogurt i pripazite na paprike i luk da vam ne zagore. A dok se paprike i luk dinstaju, nasjeckajte i domaću slaninu i dodajte je. Slaninu i paprike sa lukom ostavite tek toliko na ringli kako bi slanina pustila svoju masnoću. A sada sve to sipajte u jaja i jogurt. Promiješajte.
i rasporedite na 4 dijela preko našeg krompira koji je umeđu vremenu gotov i izvađen iz rerne. Kada ste smjesu rasporedili na 4 dijela, pobrinite se da je sve ravnomjerno raspoređeno. I pecite na 180 stepeni još nekih 30 minuta. A kada je gotovo, to izgleda ovako. Pogledajte, tek izvađeno iz rerne, još uvijek se krčka. A još jedan način da znate da je gotovo je kada vam ova slaninica na vrhu potamni i postane hrskava. Prijatno!